Evo, dobar dan svima. Prije nekih desetak dana Klub Mosta je uputio interpelaciju za smanjenje cijena energenata iz razloga što nismo bili zadovoljni na koji način je Vlada pristupila ovom velikom problemu. Dakle, jedini smo bili klub koji je u 9. mjesecu još predvidio da će biti veliki rast cijena, te smo pozvali u Hrvatski sabor guvernera Hrvatske narodne banke da nam objasni šta će se događati sa cijenama. Nadalje, u prvom mjesecu sam osobno zajedno sa timom napravio kalkulacije i izračunao i pokazao trendove zajedno sa timom što se tiče cijene energenata, na što me ministar Ćorić nazvao da sam dežurni Mostov katastrofičar, a vidimo sad i sami šta se zapravo događa i da unatoč određenim mjerama Vlade Republike Hrvatske da se i dalje povisuju cijene i da cijene goriva rastu i da energenti rastu. Kako sve ne bi ostalo na upozorenjima, da ne bi bilo ostalo samo na retorici, mi smo uputili interpelaciju zajedno sa još 16 saborskih zastupnika kako bismo ponudili još dodatna kratkoročna i dugoročna rješenja, jer smo uvidjeli da Vlada Republike Hrvatske nije iskoristila sve instrumente kako bi ublažila udar i kako bi zapravo osigurala sve one dobavne pravce energenata, kako bi taj udar građanima i poduzetnicima i obrtnicima bio što blaži. I danas ovdje, dakle, šaljemo onu glavnu poruku, dakle, da Vlada Republike Hrvatske treba smanjiti i PDV na gorivo, treba smanjiti i trošarine na gorivo iz razloga što te cijene divljaju, i s treće strane nejasno nam je zbog čega poduzetnici kojima je odobreno da će dobiti subvencije, a u najmu su, ne mogu dobiti subvencije. I nadalje, ono što su nas poduzetnici informirali jest da na stranicama HAMAG Mikro Vlada Republike Hrvatske poziva poduzetnike i obrtnike da se prijave za određena sredstva. Međutim, kada se i idu prijaviti za ta sredstva, piše važna obavijest, sredstava za podizanje više nema. Po kojem god programu da pogledate, sredstava za mala, mikro i srednja poduzeća nema. Dakle, glavna poruka jest da, ok, niste prihvatili interpelaciju, zbog toga imate i odgovornost, međutim, s druge strane, smanjite PDV na gorivo, smanjite trošarine na gorivo, i ako ste već odlučili dati subvenciju svim poduzetnicima za plin, dakle, neovisno da li su poduzetnici u najmu ili nisu, onda se tog obećanja držite.